To je sve vod. Jest. Dobro. Ja, kako bi objasnil nekako? Dobro. Dobro koji se učini, je? Da, dobro, da, što je dobro. Što god je dobro, to je dobro. To ne mere drugo zamijenu. Uh-huh. A more se čim god daruje se vod, parama, hranu, odjeću, moguću, to će to. Uh-huh. Znači, to je sevap? To je sevap. Sevap, ako nešto dadneš nekome, to je sevap. Uh-huh. Ja. Šta se sve može dati sevap? Može što god hoćeš, po želji. Uh-huh. Ja. Što god se ima, jel da? Što god se ima, što god se mora etiti. Sevap je kad nekom nešto lijepo učiniš. Eto, može šta tako. Se može sve učiniti ovako lijepo? Ne znam, može se pomoći u nečemu, može se dati neka sredstva ako nekom nešto treba. Uh-huh. Tako. Ima razni vrsta sevapa. Sevap je učiniti dobro djelo, ne uvrijedi, pomozi, ne otežaj, olakšaj. Ma, sevapa koliko hoćeš, daj za dobrotovne svrhe. Nemoj prečerivati u poslu i to je sevap. Nemoj prečerivati u jelu, sve je sevap. Skloni kamenčica puta je sevap. Lijepa riječ je sevap. Osmijeh na licu prema drugoj osobi je sevap. Bit dobar musliman. Klanjat, postit. Poštova starije i čere. Sve to spada u sevap, jel? Sve to u sevap. Nekome učini dobro. Ko ne ima, pružit mu, dat mu. Eto, to je sevap. To se nosi na onaj svijet. Nema ništa drugo. To je najvrednije, jel tako? To je najvrednije. Ovo sve ostaje, sve prolazi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله جل شأنه صلوات السلام عليك يا njegovom poslaniku Muhammedu alejhi selam. Sevap je riječ turskog porijekla koja doslovno znači nagrada. U našem jeziku se koristi u značenju dobrog djela. Kao sinonim se često koristi riječ hajrat. To je dobročinstvo za koje slijedi Allahova nagrada. Svjedoci smo vremena da čovjek kao najsavršenije Božje stvorenje posebno doprinosi moralnom sunovratu, ali međusobnim podjelama po raznim osnovama. Ljudi se dijele na imućne i siromašne, zatim shodno položaju društvu na utjecanje oni koji to nisu, dijele se prema svome porijeklu i mjestu iz kojeg dolaze, smatrajući sebi superiornijim i bitnijim odnosno neke druge. Na taj način se povećava narušenost ljudskih odnosa, dolazi do međusobne otuđenosti i udaljavanja. U tom sivlu koji se nadvino na ljudskim rodom, izlaz vidimo u stalnom posjećanju na dobročinstvo koje je povezano sa vjerom u jedinog Boga. Na mnogo mjesta u Kur'anu Allah Dželešanu poziva vjernike na obaveznost činjenja dobra. Jedan od tih ajeta slušamo svakog petka, a glasi: Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje i naređuje da se dobro čini i da se bližnjima udjeljuje, a razvrati sve što je odvratno i nasilje zabranjuje, da pouku primite, on vas savjetuje. Uzvišeni Allah Dželešanuhu također je rekao: i dobro činite, Allah zaista voli one koji dobro čine. Zbog ovih, ali i mnogih drugih ajeta, muslimani na dobročinstvo ne bi trebali da gledaju samo kao na ljudsku vrlinu kojom se lijepo ukrasiti, već kao na sastavni dio svog vjerovanja, ali i način ispoljavanja pripadnosti islamu. Gospodar upravo to od nas traži, da svoje vjerovanje potvrđujemo činjenjem dobrih djela, jer i on sam je dobročinitelj. U prilog ovome su i riječi čuvenog Hasana el Basrija, koji jedne prilike rekao: čovječe, ne sastoji se vjerovanje u tome da se svijetu pokazuješ vjernikom, a završiš sa pustim željama. Istinsko je samo ono vjerovanje koje se urezalo duboko u srce i koje potvrđuje čovjekova dobra djela. Svaki čovjek bi trebao iskoristiti zdravlje i svoje vrijeme za činjenje dobra prije nego li smrt po njega dođe. Ne treba podcjenjivati ni jedno dobro djelo, pa bilo ono i neznatno, poput osmijeha na licu prilikom susreta sa bratom muslimanom ili udjeljivanja sadake, to jest činjenjem dobročinstva makar i sa pola hurmi, ili u vrijednosti toga, jer upravo to malo sićušno djelo može biti zaštita od džehennemske vatre. Prilikom činjenja dobra,
naše namjere treba potpuno očistiti i osloboditi od bilo kakvih dunjaločkih interesnih primjesa, jer će kod Allaha Dželešanu biti primljeno samo djelo koje je bilo iskreno, u njegovo ime i radi njegovog zadovoljstva učinjeno. Allah je dobročiniteljima pripremio velike nagrade još i na dunjaluku, pa kaže: oni koji čine dobra djela imat će još na ovom svijetu lijepu nagradu, a onaj svijet je sigurno još bolji. Dobro djelo uzdiže dobročinitelja i duhovno ga oplemenjuje. Tako dobročinitelj prvi čini dobročinstvo ljudima čak i ako oni njemu nisu učinili dobro. I ne samo to, on se uzdiže i za stepen više kada na loše djelo ili učinjenomu nepravdu uzvrati dobročinstvom. Uzvišni Allah Dželešanu kaže: dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. Islam postiče svoje pripadnike na međusobno natjecanje u činjenju dobrih djela, od kojih zavisi uspjeh svakog pojedinca, kako na dunjaluku, tako i na ahiretu. S tim da se prednost daje natjecanju za ahiret, vječnu kuću i počast u njoj. Allah Dželešanu kaže: uistinu, knjiga čistih je u Ilijunu. A znaš li ti šta je Ilijun? Knjiga ispisana. Nad njom diju oni Allahu bliski. Dobri će zaista u naslama boraviti, sa divana gledati, na licima njihovim prepoznaće šadost sretna života. Daće im se, pa će piće zapečaćeno piti, čiji će pečat mošu zbiti, i neka se zato natječu oni koji se hoće natjecati. Pomiješano sa vodom iz tesnima će biti sa izvora iz kojeg će Allahu bliski piti. U današnje vrijeme poseban problem imamo sa činjenjem javnog dobra, odnosno dobra za zajednicu. Muhammed a.s. nas obavijestio da je sevap ukloniti kamen sa puta. Međutim, naše poimenja rada i zalaganja za zajednicu se svodi na konstataciju neka to uradi neko drugi. Svijest o radu za zajednicu u mnogome ispod motiva lične koristi. Na kraju poslušamo jednu poslovicu u kojoj se kaže: vlastita sreća i radost je nemoguća bez sreće drugih ljudi. To znači da čineći drugima dobročinstvo, u stvari činimo dobro sebi, jer u tom trenutku osjećamo sreću onih kojima smo dobro učinili, pa se zbog toga i naša sreća povećava, a plodove učinjenog dobra nalazimo u svojim dušama, odgoju i osjećajima.